Posljednjoj utakmici. Trenutno Hrvatska i Crna Gora imaju po šest. Nikola Janović Tičić, pet Petković, šest Živković, sedam Krap. Janović, Gojković, Goković, 1-0. Trideset pet sekundi igre. Gol sa igrača više, kombinacija Gojković-Zloković, u završnici strijelac Zloković. Nepropisno zaustavio Paškalina i sada Obradović. 1-1. Obradović, igrač Juga. 1-1 iz Peterca. Jokić, Gojković, Nikola Janović, Brguljan. 2-1. Ovog puta Brguljan, opet igrač više. Crna Gora vodi 2-1. Petković, sada Obradović, Petković. I dobra kombinacija hrvatskog tima, izjednačenje. 2-2, Kunac, strijelac. 2-2, već 4 gola, a tek 2 minuta i nešto igre. 2-2. Kontra napad sada Hrvata. Radić je malo zakasio, predomišljao se. I gol. Gol Petkovića. Kontra napad Hrvatske. I prvi put Hrvati vode. Strijelac Petković. Naši su malo sporije se vraćali. I evo vođstvo Hrvatske. Dva gola prednosti za Hrvatsku. Drugi gol Petkovića. 2-4. Vukčević je asistirao, Pasković strijelac, prethodno Danilović je pogodio stativu. 3-4. Odlična akcija sa igračem više. Gol Petković. Ipak gol. Obradović strijelac. 3-5. I drugi put Hrvati postižu gol kad su imali igrača više. Ponovo dva. Gojković. Nikola Janović. Gol. Gol Nikola Janovića, opet pogodak naših sa igrača više. Još jednom je Radić savladan, treći gol Obradovića. Šest četiri. Sada je Zloković centar, prekršaj nad Zlokovićem. Odmah akcija, Gojković-Zloković, 5-6. Drugi gol Borisa Zlokovića. Peti gol naše reprezentacije, peti pogodak. Perić, ide kombinacija, Ban. I gol Bana sa 9 metara. U trenutku kada su se već Hrvati spremali da se vrate, da zaštite svoj gol, precizno udarac Bana, lopta se ostative iz unutrašnjeg dijela, vidite, 10. Gojković, Ivović,
6-7. Strijela Cibović. Polovina druge četvrtine, već 13 golova. Vrguljan. Gojković. 7-7. Gojković. Sedam, drugo izjednačenje od početka utakmice. Sada u finišu druge četvrtine. Odlična kombinacija, Lončar je odlično uposlio Krapića i novo vođstvo Hrvatske. Strijelac Krapić. Prvi gol Krapić. Četvorica igrača Hrvatske imaju po dvije lične greške. Izjednačenje, treće izjednačenje, 8-8. Drugi gol Nikola Janovića. Šest minuta i 10 sekundi do kraja treće četvrtine. Nikola Janović. Devet osam. Treći gol Nikola Janovića. Odšlo poslije više od 20 minuta igre. Bilo je 2-1, posljednji put za Crnu Goru i sada 9-9. Kunac izjednačio. Drugi gol Kunca. Radić je... Mlađan Janović. 10-9. Tri minuta i 9 sekundi do kraja treće četvrtine. Prvi igrač više za našu reprezentaciju. Gol. Vukčević. Gojković je bio... Nikola Janović. Četvrti gol Nikola Janovića. 12-9. Kombinacija Danilović i Nikola Janović. 12. I sada odlični Pašpalin. Dvanaest deset. Paškal, 3 minute do kraja. Nikola Janović. Peti gol Nikola Janovića. To je vrlo precizan udarac. Ukupno 10 golova Nikola Janovića na dvije utakmice. Sinoć 5. Danas 5 i prekršaj nad Kuncem. Gol Kunca sada. 13-11. Poslije prekršaja. Precizan udarac. Također dva peterca. Sve u svemu promjenjiva